Prva međunarodna znanstvena konferencija studenata pedagogije otvorena je na Fakultetu prirodoslovno-matematičkih i odgojnih znanosti. Ovo je prva konferencija ovakvog tipa na ovim prostorima, a organizirana je u sklopu kulturno-znanstvene manifestacije Jesen na FP MOZ-u. Dekan FP MOZ-a, profesor dr. Mario Vasilj, pozdravio je nazočne i istaknuo nužnost uklanjanja stereotipa jednih od drugima, te stavio poseban naglasak na radost druženja. Uvijek se treba radovati kada se ljudi druže, prijateljuju, međusobno upoznavaju i otklanjaju predrasude i stereotipe jedni od drugima. Ovakve prigode otkriće nam istinu svima nama da smo uistinu ono što jesmo, ljudi. Imamo svoje slabosti, ali i svoje vrline. Velika je prilika ovih dana da se međusobno upoznate, razmijenite iskustva i mišljenja. Nadam se da će vaši prinosi na ovoj prvoj međunarodnoj znanstvenoj konferenciji studenata pedagogije, pedagogija, obrazovanja i nastava, doprinijeti unapređenju teorije i prakse, odgoja i obrazovanja. Čuveni libanonski pjesnik Džubran svima nama dao je jedno upozorenje kojega bi se trebali prisjetiti. Očuvaj me od mudrosti koja ne plače, filozofije koja se ne smije i veličine koja se ne klanja pred djecom. Uvijek i u svakom trenutku treba nas voditi misao, parafraziram Mariju Montessori, da su djeca ona zbog kojih mi jesmo i da je svrha svih naših napora omogućiti im da izrastu u čovjeka. I bez obzira otkuda dolazili, iz Niša, Beograda, Zenice, Sarajeva, Banja Luke, Osijeka, Rijeke, Zadra, Splita, Zagreba ili Mostara, ako u tome uspijevamo i djeci omogućavamo da izrastu u ljude, i mi ćemo stvarati preduvjete za razumijevanje, međusobno poštovanje i uvažavanje svakog čovjeka u njegovom ljudskom dostojanstvu. A kad je pedagogija u pitanju, želio bih da nam svima uvijek ostane na srcu čudesna misao Antoana de Saint-Exupéryja, koji izriče njegov mali junak kada nam konačno odluči povjeriti svoju malu tajnu. Evo moje tajne, sasvim je jednostavna, čovjek samo srcem dobro vidi. Suština se očima ne da sagledati, treba gledati srcem. Svako vam dobro u radu, dobro nam došli i živjeli. Na dvodnevnoj konferenciji ukupno sudjeluje 67 studenata, od kojih su 33 aktivni izlagači radova iz tematskih područja odgoja i obrazovanja. Sudionici dolaze sa sveučilišta iz Zagreba, Splita, Zadra, Rijeke, Beograda, Banja Luke, Zenice, Sarajeva i Niša. Ne samo da je ovo prva znanstvena međunarodna konferencija studenata našeg fakulteta i sveučilišta uopće, međutim još važnije je to da je konferencija organizirana na inicijativu samih studenata. Dakle, studenti su svojim aktivnim angažmanom došli na ideju organizacije i evo i realizirali je. Studenti su konferenciju organizirali, naravno uz pomoć dekana profesora doktora Marija Vasilja te profesora studija pedagogije Fakulteta prirodoslovno-matematičkih i odgojnih znanosti Sveučilišta u Mostaru. Oni su svojim primjerom pokazali što sve mladi ljudi danas mogu ako imaju želju i volju. Ne mogu zaustaviti osmijeh na licu kad se prisjetim našeg početka obilježenog neiskustvom i nesigurnošću te ogromnim pitanjem, hoćemo li uspjeti. Pa drage moje kolege, mi smo uspjeli i dokazali sami sebi da se svaki trud, svako zalaganje i svako odricanje isplati. Vjerujem kako će ova međunarodna znanstvena konferencija posebno pomoći našim studentima pedagogije u njihovom profesionalnom i cjeloživotnom usavršavanju te da neće stati na ovome. Nadam se da će u budućnosti biti sličnih znanstvenih okupljanja, a sve s ciljem unapređivanja pedagoškog, odgojnog i obrazovnog procesa mladih u cjelini. Ova međunarodna konferencija je pokazatelj afirmacije studija pedagogije, samim time i fakulteta, ali i Mostarskog sveučilišta. Nadam se da ćete, pored kvalitetnog rada i edukacijskog dijela koje nosi ova konferencija, steći i prijateljstva koja će vam ostati u lijepom sjećanju na vaše studentske dane. Dolazim iz Žepčana, konferenciji sudjelujem u aktivnom svojstvu, izlagat ću svoj završni rad, odnosno Platonove pedagoške ideje. S obzirom da na konferenciji sudjeluju studenti iz tri države, očekujem da ćemo se što više upoznati, družiti i međusobno razmijeniti iskustva. Želim ovu priliku iskoristiti da budem pasivni promatrač ove godine kako bi se prijavila iduće godine ako bude kao aktivni izlagač.
Ova konferencija je izuzetno korisna zato što će povezati studente iz susjednih zemalja, iz naše regije, a u biti želimo se upoznati sa različitostima koje nose univerziteti u drugim gradovima i regijama, a u biti imamo već tu jednu sličnost, a to je pedagogija. Moja tema je lutka akter komunikacije u odgoju. Šta očekujem od ove konferencije, znači bližavanje različitosti i sličnosti ostalih sudionika, dobro druženje i naravno prijateljstvo. Odgajamo sada, čak i kada mislimo da ne odgajamo. Sve što smo mi odgaja našu djecu, bez govora i truda, samo od sebe. Dobar odgajatelj ne misli da zna kako odgajati, on neprestano uči. Upravo ova, prva međunarodna znanstvena konferencija studenata pedagogije FP Moza, prilika je za učenje, zbližavanje i razmjenjivanje iskustava budućih mladih pedagoga.